Ćao svima, danas ću vam pokazati kako da deblokirate nekoga na Gmailu. Nalazimo se na Gmailu. Ako odete ovdje sa strane imat ćete, ajme reći to, ljestvicu, idete ovdje u upravljanje oznakama i ovdje vam se gore nalazi filtri blokirane adrese. I sada koju hoćete možete, znači, na primjer, ovdje deblokirati, imate opciju i jednostavno je deblokirate. A ovdje, na primjer, možete blokirati. Skužio sam da dosta ljudi to ne zna, tako da sam odlučio da snimim i samim tim da pomonem vama. Tako da nadam se da ste nešto naučili, a mi se vidimo u sljedećem klipu.